Evo, dobar dan svima, hvala što ste došli na ovu konferenciju za medije povodom ovih današnjih uhićenja. Kao prvo želim reći da nemam preciznih informacija na temelju čega je uhićen ravnatelj Ustanove za upravljanje sportskim objektima. Vjerujem da će to nekako te informacije dolaziti u sljedećim satima i danima. Ono što želim reći odmah na početku da prema dosadašnjim saznanjima ne vjerujem da je ravnatelj ustanove upravljanja sportskim objektima ukrao novac i ne vjerujem da postoji njegova kaznena odgovornost. Isto tako želim reći, ako se utvrdi da je bilo tko uzeo gradski novac, apsolutno i bezuvjetno podržavam da se sve istraži i da se krivci procesuiraju i da oni odgovaraju. Znači bezuvjetno i apsolutno. Sad što se tiče tajminga današnjeg uhićenja, podsjećam da je Mile Kekin uhićen na dan kad se u Saboru glasalo o povjerenju glavnom državnom odvjetniku, a danas je uhićen ravnatelj gradske ustanove na zadnji radni dan prije početka službene kampanje za lokalne izbore. Slučajno, ja bih rekao da nije i jasno je da su motivi politički i ono što je cilj, da nas se provuče kroz kaljužu i kroz blato i da nas se prikaže da smo svi isti, ali mi nismo svi isti i ja vjerujem da to građani znaju i da vjerujem da građani znaju da to nije točno. Ono što pokušavaju sliku stvoriti sa ova dva poteza koji se dogodili u ovih zadnjih nekoliko tjedana od strane glavnog državnog odvjetnika. Ono što je ključno jest, ne može nas se ucijeniti, ne može nas se obeshrabriti, da i dalje čistimo nered koji nam je ostavljen od strane prethodne vlasti. Vlasti koja je najkorumpiranija vlast u povijesti grada Zagreba i u tom smislu ćemo se i dalje boriti protiv raznih lobija koji su se sad svi udružili pred ove lokalne izbore kako bi opet mogli se vratiti na staro i mogli zadovoljavati svoje materijalne interese i zato su sada svi odjednom izgmizali iz podzemlja i stvaraju brojne saveze kako bi došlo do promjene vlasti. Jedan od tih lobija je i građevinski lobij i još jednom želim iz ovog mjesta poručiti da nas neće zaustaviti i da će se izmjene GUP-a izglasati nakon izbora što god oni poduzeli oko toga. Evo, slušam vaše pitanja. Možemo vas mikrofon? Evo mikrofon kolege. Nova TV, rekli ste da smatrate da gospodin Kostanjević nije počinio nikakvo kazneno djelo. Što ste vi sami utvrdili tijekom proteklog razdoblja vezano za taj slučaj? I drugo pitanje, znamo da ste godinama prozivali prethodnu vlast gospodina Bandića za niz kaznenih dijela, sumnjih na kaznena dijela. Sad opet vidimo i pod vašim mandatom sumnja na kaznena dijela, na izvlačenje, riječ je o, kako doznajemo, 2 milijuna eura gradskog novca. Kako građani mogu imati povjerenje? Vi tvrdite da mogu, ali opet se neke sumnje, neka uhićenja na izvlačenje novca iz gradskog proračuna. Pa dobro, evo vi sad pokušavate povući paralelu između moje vlasti i Bandićeve vlasti. I to je upravo ono što se želi napraviti s ovim potezima. Znači, odgovorit ću vam, polako. Počeo sam odgovorit ću vam. Znači, povlačite paralelu i kažete, evo, vi ste prozivali prošlu vlast, a evo, vi ste korumpirani jednako, to je otprilike presumpcija, vi ste korumpirani jednako kao prethodna vlast. Ne, mi nismo korumpirani i ja ne kradem, ja i dalje živim u stanu od 40 kvadrata i mi nismo svi isti. I u ove 4 godine jasna poruka moja svim ravnateljima, svim direktorima gradskih poduzeća, a tih ravnatelja je 340 ravnatelja gradskih ustanova, je bila da neću tolerirati nikakvu korupciju. Ali ne samo na razini ravnatelja, ne samo na razini menadžmenta, nego na razini zaposlenika. Zato smo pokrenuli primjerice platformu Zviždač, gdje svi zaposlenici mogu prijaviti bilo kakve nepravilnosti, štiti ih zakon da ne mogu zbog toga imati nikakvih posljedica, kako bi se takve stvari svele na najmanju moguću mjeru. Uspoređivati doslovce korupcijske afere svakodnevne
Uhićenja gradonačelnika, pročelnika koji su bile u prethodnom mandatu sa našim mandatom ove 4 godine, ja mislim da većina građana to ne može usporediti i da neće usporediti. Na način kako će se to sad pokušati prikazati. Ja pitam u kontekstu toga da ste najavili uvođenje reda, kažete uvodite red, a mi imamo akciju USKOK-a i sumnje na izvlačenje 2 milijuna eura, na to odgovorite. Okay, I što ste vi utvrđivali tijekom proteklog razdoblja vezano baš za taj slučaj? Pa vezano za taj konkretan slučaj, znači pitanje je bilo recimo zašto nismo poslali kontrolni ured u ustanovu za upravljanje sportskim objektima, zato što prve informacije o tome da je tamo angažirano toliko i toliko zaštitara ja sam dobio iz medija. I tada je već krenula istraga, policijska, i u tom smislu koji je smisao slati kontrolni ured kad već je policijska istraga, pa onda će policijska istraga utvrditi što se dogodilo. U ovom trenutku i dalje, ponovit ću još jednom, i rekao sam to i tada i ponavljam to i sada, ukoliko je bilo tko ukrao gradski novac, mora za to odgovarati. I ja to podržavam bezuvjetno i apsolutno. Je li gospodin Kostanjević ostaje na funkciji? Za početak, uopće ne znamo ni šta mu se stavlja na teret još uvijek. I o tome će odlučivati upravno vijeće ustanove za upravljanje sportskim objektima koje je odlučivalo isto tako o njegovom izboru, ne ja. Znači time se bavi ustanova. Ponovit ću još jednom, jedna od 340 gradskih ustanova koja ima svoje bankovni račun, koji ima svojeg ravnatelja, koji ima svoje upravno vijeće, ima svoje zaposlenike, ima svoje službe koje se bave pravnim, financijskim aspektima, pa ako hoćete i aspektima koliko treba negdje angažirati zaštitara. Hvala, možemo dalje. Koji tamo koriste hipodrom i ovi šef klubova kažu da nije bilo toliko zaštitara koliko se spominje možda u početku, prvim danima, ali nije, tvrde da je nestala neka ograda tamo s prednje strane gdje je ulaz u hipodrom, čelična ograda je zamijenjena je nekakvom neprikladnom, uopće se ne zna zašto je maknuta ograda, da je bila ok, trebalo je samo pofarbat. Zašto nema danas gospodina Korleta, tu njega se spominjao, on je uvijek prije davao odgovore vezano uz uvođenje reda na hipodrom, a sad ga nema tu. Zamjenici mene mijenjaju u drugim aspektima kako bi se mogao baviti s ovom presicom. A što se tiče ma vidite i protokol koji sada i dole u auli i tako dalje. Što se tiče takvih pojedinosti, mislim, vi sad mene pitate da li postoje neka ograda na hipodromu ili ne. Znači, ponovit ću još jednom. Znači, mi imamo 340 gradskih ustanova. To je jedna od 340 ustanova. Ta ustanova upravlja sa 30 sportskih objekata. Od Jaruna, Bundeka, Sljemena, pa jedan od njih je i hipodrom. Kako ja takve stvari mogu znati? Znači, što je najbolje, ja u ove 4 godine kao gradonačelnik nikad nisam ni bio na hipodromu. Ni bio. To baš nije pohvalno. Pa nije pohvalno zato što ima 340 ustanova i 15 gradskih poduzeća. I puno protokola i cijeli grad za obići. Ali u tom smislu, ako me pitate takve detalje, kako bi se ja takvim stvarima bavio? Kako bi to bilo moj posao? Pitanje još ko sve krenulo zapravo od onih konja Enimarka Ponjevića. U svibnju, mislim, prošle godine da su mu oduzeti. Prema informacijama koje imamo 40.000 € mjesečno se plaća za ta dva ranča ili ti OPG-a gdje su smješteni njegovi konji. Dakle, do danas oko pola milijuna eura je ustanova platila dvijema OPG-ovima za Ponjevićeve konje, a sudski spor je još uvijek u tijeku, može završiti u njegovu korist, a grad daje velike novce za konje. Sudski spor je nepravomoćnom presudom riješen u korist ustanove za upravljanje sportskim objektima. Znači on je tužio ustanovu za smetanje posjeda i izgubio. Izgubio je prije nekoliko tjedana. I valjda ćemo se svi složiti. Jer pazite, birali su nas građani da uvodimo reda. Znači da ako netko ne plaća više od 10 godina ni 1 euro, a koristi trećinu kapaciteta hipodroma za preko 40 konja, za kojih ne može niti dokazati vlasništvo, nema ugovor, maltretira druge korisnike, maltretira pa i posjetioce hipodroma, je li to normalno da ostane? Znači i ono što su mi tražili od ustanove jest da to riješi. Da to riješi. Sad riješila da je maknula konje i plaća velike novce za njih na privatnim kako ustanova, znači na ustanovi je koja ima svoje službe da odluči, to sigurno mi nismo odlučivali, niti sam znao koliko ima zaštitara, niti o tome odluči, niti itko iz gradske uprave odlučuje koliko će biti negdje zaštitara. Zato postoje ljudi koji su zaposleni na tim radnim mjestima, koji odlučuju koliko će biti zaštitara na jednom sportskom objektu, na drugom, na trećem, na četvrtom, na petom, s obzirom na potrebe koje su oni procijenili.
time se naravno ne bavi gradska uprava. Da sad govorimo o novcima koji se daju privatnim OPG-ovima koji čuvaju te konje. Dakle, možda je bilo jeftinije da su ostali na hipodromu. Dakle, pola milijuna eura prema informacijama koje imaju do sad dano za smještaj tih konja koji su... Ne znam takve detalje, niti se takvim detaljima ja trebam baviti. Ono što smo mi tražili od ustanove jest da moraju svi korisnici hipodroma imati važeće ugovore. I da moraju isto tako dokazati vlasništvo nad svojim konjima. A kao što ste vidjeli, Enimark Ponjević nije to samo napravio na hipodromu, on je to napravio i u gradskoj dvorani Vrbik, to isto tako valjda znate, koji ilegalno zaposlio za svoj boksački klub. Radi se još jednom o čovjeku koji je vlasnik privatne zaštitarske tvrtke, dokazani nasilnik. 2 puta u 2 lokacije gradske je ilegalno ušao i bez plaćanja ih koristio. I onda u isto vrijeme vidjeli ste, ima hrabrosti sada, u ovo vrijeme, kada ga mnogi mediji zovu kao sugovornika, javno objavljivati fotografije vješanja mog, ne znam, Korlajeta, Kostanjevića i tako dalje. I pozivati na linč ili prijeti smrću. Znači, to je čovjek koji je tamo koristio trećinu hipodroma. Jer vi mislite da je trebalo reći Ustavom dajte to riješiti. To se ne može tolerirati. I to je bila naša uloga. Šta se dalje dogodilo, to je na policiji da utvrdi i podržavam da ukoliko je bilo tko ukrao 1 euro gradskog novca, za to treba odgovarati. Prema dosadašnjim saznanjima koje imam, smatram da kod njega ne postoji kaznena odgovornost i mislim da on nije ukrao novac. Emirata Sipe, 24 sata, imam 3 pitanja. Prvo pitanje, jeste li znali da se plaćalo cesijom i ako ste znali kako je moguće da se to nije kontroliralo s obzirom da je to protuzakonito i zašto se nije poslao kontrolni ured? To je prvo pitanje. Nisam znao, to je saznao sam iz medija kad i svi, međutim pitao sam stručnu službu gradske uprave i da li je to legalno i prema njihovim informacijama koje oni imaju u ovom trenutku smatraju da je. Ali evo, vidjet ćemo na kraju u istrazi šta se sve stavlja konkretno ravnatelju na teret i drugima. Taj dio, prema informacijama mojih savjetnika, ajmo to tako reći, koji su provjeravali slučaj, ne bi trebao biti sporan. Međutim, pričekajte. Da se plaćalo cesijom nije sporno, to je li? Da, to je legalno. Drugo pitanje je, jeste li razgovarali u međuvremenu sa gospodinom Kostanjevićem i što vam je on? Niste razgovarali? Ne. Od kad je se pojavila ova cijeli slučaj u medijima, nismo direktno komunicirali. Komunicirali su moji suradnici. Uz to ide još, treba ići pitanje, znate li da on mjesecima nije dizao plaću za ravnatelja i da je u međuvremenu dok je ravnatelj kupio nekoliko stanova? Nemam takvih saznanja. Treće pitanje... To imate za to... Da, imate na našem portalu. Dobro. Treće pitanje, posljednje je, ima li političke vaše odgovornosti i što ćete vi napraviti u vezi s tim? Pa ponovit ću još jednom. 4 godine nikakvih nepravilnosti nije bilo. Nitko od mojih suradnika ni ja, mislim da smo pokazali, nikad nismo bili umiješani u bilo kakve sumnjive poslove i mi ćemo to i dalje raditi u sljedećem mandatu i vjerujem da će nam građani dati povjerenje u sljedećem mandatu, da i dalje čistimo nered, ponovit ću još jednom, najkorumpiranije vlasti u povijesti grada Zagreba. 340 je ustanova, preko 25.000 zaposlenika u gradskim poduzećima, gradskoj upravi i u gradskim ustanovama. Ja ne mogu odgovarati za svaku situaciju ukoliko je netko ukrao novac. Ali apsolutno podržavam. Ono za što moram odgovarati je ukoliko sam imao saznanja i nisam ništa poduzeo, što nisam. I s druge strane da stvorimo okvir da se takve stvari svedu na minimalnu mjeru. A to smo stvorili i sa transakcijama, jer vi možete vidjeti da su sve ustanove, uključujući ustanove u upravljanju sportskim objektima, sve njihove transakcije su dostupne svima. Sve financijske transakcije. Vi sad možete pogledati financijske transakcije i ove ustanove i drugih 339 ustanova, kome su išle financijske transakcije, u kojem iznosu i kada. A to smo napravili za gradsku upravu. U gradskoj upravi u realnom vremenu možete vidjeti apsolutno svaku financijsku transakciju. Znači, takve preduvjete smo stvorili da ako bude bilo kakve krađe novca, da se to otkrije, da ti ljudi odgovaraju za to i da se to svede na najmanju moguću mjeru, jer da ako to nekom padne na pamet, da zna da će biti na kraju uhvaćen, da će odgovarati.
Domagoj Novokmet, Al Jazeera. Dva pitanja. Prvo samo da razjasnimo, je li vama osobno i u kom trenutku bilo sumnjivo ili vam je sada sumnjiv broj sati, odnosno zaštitara na hipodromu? To je prvo pitanje, a onda na temelju toga, ovisno što mi odgovoriti, imam još jedno potpitanje. O broju zaštitara na hipodromu i koji je stvarno broj zaštitara na hipodromu bio, to ćemo tek vidjeti. Međutim, o povećanom broju zaštitara u smislu konkretne brojke sam saznao prije, kad je to bilo, prije nekoliko tjedana u medijima. To je to. Ako vama... Znači, i ponovit ću, provjeravao sam, tražio sam suradnike da provjere platformu Zviždač, da provjere da li na moj mail, na ured gradonačelnika došle su bilo kakve prijave oko toga i nismo našli ništa. Ako je tako, znači ako vama to nije sumnjivo, kako onda doživljavate činjenicu da, s obzirom da se toj tvrtki na teret stavlja porezna utaja, uhićenjima nisu obuhvaćene odgovorne osobe i u drugim institucijama gdje je ta tvrtka bila angažirana? Ako je nisu u nadležnosti Zagreba, nego na primjer države. To pitajte policiju i DORH. Ja sam rekao već šta mislim o ovom tajmingu, ali s druge strane ne želim da ispadne da ne podržavam istragu, jer podržavam. Ponovit ću još jednom, svaki euro, ako je netko ukrao gradskog novca, ja želim da on za to odgovara, ili ona, kogod. A što se tiče tajminga, on je isto tako nevjerojatan. Znači, uhićenje Mile Kekina prije nekoliko tjedana, na dan glasanja o povjerenju glavnog državnog odvjetnika i sada dan prije nego što počinje službena kampanja, zadnji radni dan, uhićenje ravnateljeva ustanove gradske. Do sada nismo imali ni jednu takvu situaciju u ove 4 godine. Tako da toliko što se toga tiče. Mislim da je jedna stvar jako bitna što se tiče teze koje se stalno plasira u medijima, a to je kako funkcionira uopće javna nabava u gradu Zagrebu. Konkretno za ovaj slučaj, provjeravao sam, je bila javna nabava, ide za različite zaštitarske usluge, za različite ustanove, gradske upravne tijela i tako dalje po grupama. Konkretno za ustanovu za upravljanje sportskim objektima bile su 4 ponude, 4 privatna poduzeća, zaštitarske tvrtke su se javile na taj posao i tvrtka, taj konzorcij tvrtke Eurolex i Storm je dao najnižu ponudu. I po zakonu oni trebaju dobiti taj posao. Znači tu nema nikakve arbitrarne odluke moje ili bilo čije, jer kad bi je bilo, onda bi to bilo kazneno djelo. Naravno, može biti ili najniža cijena, može biti ekonomski najpovoljnija gdje ima i drugih kriterija, naravno. Međutim, ono što je bitno jest da se jedan od ponuditelja žalio na tu odluku o javnoj nabavi i taj slučaj je išao na Državnu komisiju za kontrolu javne nabave koja je potvrdila da je odluka gradskog upravnog tijela ispravna i potvrdila ispravnost, ajmo reći, posla dodjele toj tvrtci zaštitarskih usluga. Tako da i to stavimo sa strane. Znači, vidimo u nekim medijima se pita zašto grad radi s tom tvrtkom. Pa grad radi sa bilo kojom tvrtkom koja će dati ekonomski najpovoljniju ponudu jer je to zakon o javnoj nabavi. Meni se mogu sviđati te tvrtke ili ne. To se vidi i u nekim drugim temama. Međutim, na kraju, po zakonu, dobit će posao onaj koji je dao ekonomski najpovoljniju ponudu. To je to. Rekli ste da je gospodina Kostanjevića izabralo upravno vijeće. Tko je činilo to upravno vijeće? Ne znam sad sve članove na pamet, ali predstavnici grada koje ja biram. U tom smislu, znači ja biram članove upravnog vijeća ustanova, a onda ti članovi upravnog vijeća biraju na natječaju javnom ravnatelja. Netko od zamjenika znači, bili su je bio... zamjenika gradonačelnika? Da. Ne, nije. On nije član upravnog vijeća. Mislim da ni jednog upravnog vijeća. Samo još jedno pitanje, pa sad nekako mi se čini da niste baš sigurni da je bio potreban toliki broj zaštitara i govorite to odlučuje ustanova, odlučuje to, a prije mjesec dana, početkom travnja ste bili sigurni da je baš trebalo biti puno zaštitara da se riješi. Ne, nisam to rekao. Ono što sam rekao da razumijem potrebu ustanove da poveća broj zaštitara s obzirom da je Enimark Ponjević deložiran sa hipodroma, s obzirom da je nasilan, s obzirom da je vlasnik druge privatne zaštitarske tvrtke i s obzirom da, kao što ste mogli vidjeti u medijima, je prijetio, psovao, vrijeđao i tako dalje. U tom smislu, angažman privatnih zaštitara je bio potreban kako se ne bi vratio na hipodrom i ponovno ga okupirao. E sad, koliko će biti zaštitara ne odlučuje nitko iz gradske uprave, nego odlučuje ustanova za upravljanje sportskim objektima, koja ima za to zaposlene ljude i ima proceduru kako se to odlučuje. I tu mi ne sudjelujemo u toj odluci ni na koji način. I zato ne možemo ni imati informaciju koliko je tamo bilo zaštitara. Možete li, molim vas, još objasniti, ponovili ste ponovno
da ovo sve dolazi od građevinskog lobija i od podzemlja. Prije ste spominjali gospodina Nobila, građevinski projekt. Na koga sve točno mislite, koje vi podatke imate za te tvrdnje i malo da nam objasnite u kontekstu da ipak od one kaznene prijave evo imamo danas uhićenja. Ponovit ću još jednom. S jedne strane, apsolutno podržavam da se sve istraži do kraja. S druge strane, isto tako treba reći da je ovo sad već drugi dupli pas između DORH-a, odnosno glavnog državnog odvjetnika i Nobila. Prvi dupli pas se dogodio za vrijeme predsjedničke kampanje. I se sjećate onih konferencija za medije koje je Nobilo držao vezano za kandidatkinju Ivanu Kekin, pa se sjećate kada je za vrijeme predsjedničke kampanje DORH pustio medijima informaciju da su pokrenuli izvide protiv Mile Kekina, da bi onda se uhićenje dogodilo prije nekoliko tjedana, a onda paralelno s time otprilike ide kaznena prijava Nobila na temelju koje se sada događa uhićenje dan prije početka službene kampanje. Pitam vas i tko su lobiji i tko je podzemlje? Pa rekao sam već što se tiče, jer vi mislite da slučajno GUP se usporava 6 mjeseci. Svatko ko preda zahtjev, uredan zahtjev za dozvolu po starom GUP-u ima pravo taj projekt napraviti po starom GUP-u i zato je vrijeme ključno. I u tom smislu postoje interesi koji žele da se i dalje u ovom gradu gradi tako gusto da se ljudi gledaju u tanjur, da nema mjesta za domove zdravlja, za vrtiće, za škole, za zelene površine. Jer veća gustoća izgradnje bez ovih sadržaja znači veći ekstra profit. I u tom smislu mi smo obećali građanima da ćemo to promijeniti. Radili smo na tom GUP-u sa strukom, sa vijećima gradskih četvrti, sa mjesnim odborima. Trebalo je 3 tjedna da ministarstvo da suglasnost 2019. godine, a sada im 3 mjeseca trebalo da na prvi put odgovore na 3 puta isprake koje su tražili, koje smo napravili. Oni su stalno tražili novi razlog zašto da to se ipak ne usvoji. Nobilo konkretno ima interes jer je njegov urbanistički plan uređenja za područje Savskog parka Istok stavljen izvan snage od strane gradske skupštine na moj prijedlog. Zato što je bila ogromna gustoća izgradnje sa hrpetinom nebodera u Laništu gdje je već i sada velika izgrađenost sa vrlo nedostatnom infrastrukturom od prometne pa nadalje. I tada je već nastao, ajmo reći, njegov materijalni interes. Ja mislim da je na tom poslu samo izgubio otprilike oko 50 milijuna eura. Tako da sada sve što se događa jest da su udruženi interesi kojima smo stali na žulj, ali to smo obećali građanima i nećemo u tome zaustaviti, se zajedno organiziraju i udružuju i kako bi po svaku cijenu nas maknuli sa vlasti i nastavili sa modelom koji je bio zadnjih 20 godina prije nego što su preuzeli upravljanje gradom. I u tom smislu i ove otvorene prijetnje, tipa objavljivanje fotografija, vješanja i tako dalje, neće nas to zaustaviti. Niti je to prva prijetnja, niti je zadnja. Mene to zaustaviti neće. Ja radim ovaj posao savjesno i odgovorno da raščistim nered koji nam je ostavljen i kako bi grad se konačno mogao razvijati onako kako to zaslužuje. I to će raditi dalje sljedeće 4 godine. I GUP će se usvojiti nakon izbora, mogu nas usporiti, ali nas neće zaustaviti. Lucija Ptičar, RTL. Zašto ste odobrili 2 milijuna eura za dodatnu zaštitu livade kad ste trebali znati da to nije potrebno? Bila je redovita zaštita i vaš potpis je na tom dokumentu. Na kojem dokumentu? Za redovitu zaštitu. Ok, dobili ste očito pitanja, mislim da... Ajmo ovako još jednom. Hipodrom je jedan od 30 objekata s kojima upravlja ustanova za upravljanje sportskim objektima. Preko 20 sportskih objekata koristi zaštitare. Ugovor koji se dobio na javnoj nabavi, a ja inače potpisujem svaku odluku o javnoj nabavi. Svaku. Isto tako potpisujem svaki ugovor o javnoj nabavi. Ali nakon što to prođe sve službe, nakon što imam 3 parafa, barem, službenika koji se bave da li je sve u skladu sa zakonom, ja na kraju kad potpišem ugovor, on ima pravnu valjanost. Isto tako i odluku o javnoj nabavi. Godišnje potpišem oko 1000 ugovora o javnoj nabavi. Jer se sve javne nabave za sve gradske ustanove, gradska poduzeća, gradska upravna tijela idu preko ureda gradskog za javnu nabavu. I da bi ta odluka bila valjana, ali nakon što je povjerenstvo donijelo odluku od naručitelja i zaposlenika gradskog ureda za javnu nabavu, na kraju ide tek moj potpis. I u tom smislu, gdje postoji
informacija da ja, i to bi volio znati, gdje postoji dokument da ja definiram koliko će ići zaštitara na hipodrom. Evo, nađite mi taj dokument i moj potpis, pa onda možemo razgovarati o tome. Hvala, ako je to. Hvala što ste došli. Hvala.